Centar za kulturu Đakovo izgrađen je sredinom 80. godina prošlog stoljeća, te od tada je i gradsko kino i kazalište i galerija, ali i puno više od toga. Posljednjih godina s novim vodstvom centar ima sve više sadržaja, te sve veću publiku. Samo u 2022. bilo je čak 80 izvedbi predstava gostujućih kazališta, uključujući jedinstvenu predstavu za bebe, a održane su i brojne projekcije filmova, koncerti i izložbe. Centar surađuje sa školama, vrtićima, KUD-ovima i drugim kulturnim organizacijama i ustanovama u provedbi njihovih programa. Od prošle godine pokrenute su i umjetničko-edukativne radionice, ali i nešto što bi moglo biti začetak samostalnog đakovačkog teatra. Ono što bih spomenula je da smo pokrenuli dramski studio glume i lutkarstva u suradnji sa Umjetničkom akademijom i to je isto jedno fantastično iskustvo. Dramski studio je odradio 3 premijere do sada pred prepunim gledalištem. Gostovali smo čak i na festivalu amaterskih kazališta u Slavonskom Brodu. Odigrali uspješno reprize i ono što nam pokazuje na premijerama i na reprizama tih predstava je da je mnoštvo mladih, stvarno srednjoškolaca i mladih osnovnoškolaca zainteresirano za kazalište. Napore Centra za kulturu u organizaciji brojnih i bogatih sadržaja podržava i grad Đakovo. Povećana su izdvajanja i ulaganja u centar, a pronađeni su i vanjski izvori financiranja za projekte kojima je povećana kvaliteta organizacije sadržaja. Protekle 2 godine smo stvarno jako puno uložili u tehničku opremu. Oko 300.000 kuna nam je odobrilo Ministarstvo kulture i medija. Grad Đakovo nas je pratio s istim tim iznosom. Uložili smo u zvučnike, u nove miksete, u mikrofone, u svu moguću, u rasvjetu prije svega. To nam je bio veliki problem na početku, kad smo počeli ugušćavati što više predstava, imali smo veliki problem sa rasvjetom. Puno je uloženo i u opremu koja se možda i ne vidi na sceni, no značajno doprinosi kvaliteti programa, kao i u opremu za popularno ljetno kino. Ulaganje će se nastaviti i u budućnosti, jer se planira i cjelovita energetska obnova zgrade centra. Što se pak tiče planova za sadržaje, pred centrom je bogato kulturno proljeće i ljeto. Već kraj mjeseca nas čeka festival, Međunarodni festival kazališnih akademija Dionis, koji se odvija u Đakovu već 15 godina. Sav program se odvija ovdje kod nas u Centru za kulturu kroz 5 dana. Gostuje nam, vraća se vrijeme nakon korone, pa nam gostuje gotovo 9 akademija, kazališnih akademija. U travnju nas očekuje predstava tvorničke postavke kazališta Moruzgva i naravno u travnju obilježavamo Međunarodni dan plesa. Gostovat će plesna predstava Kad ruke šute, a slijedi i pilot projekt u suradnji s umjetničkom organizacijom Histerija Nova pod nazivom Slavonija vertikalni trening centar, gdje će u 4 dana krajem travnja biti niz radionica za djecu i odrasle, predavanja, filmskih projekcija i po prvi puta na pozornici u Đakovu vertikalni ples. U svibnju đakovačku publiku očekuje niz predstava i za kraj sezone balet Romeo i Julija HNK Rijeka. Nakon toga tu će biti i popularno ljetno kino s brojnim projekcijama.